Prije svega sretni smo jer smo evo u Pirotu prvi put, iako smo mnogo puta prolazili u negdje relaciju, on je bilo više puta u Nišu i tu u blizini. Nismo ranije imali priliku ovdje svirati, evo malo smo nesretni da smo baš za ovu noć kada je na velika utakmica u pitanju za vašu zemlju, ali evo nadam se će postati biti fina. Publika može očekivati presjek našeg 10-godišnjeg rada, dakle na polju tradicionalne muzike, našem zaista dugogodišnjem istraživanju u toj sferi i naš posljednji studijski album koji promovišemo, koji se bazira na autorskoj muzici. Balkan uvijek donosi nešto svježe, nešto novo, mi smo jako talentovani ljudi na ovim prostorima, muzički talentovani, sportski, razne sfere, dakle, koje su u svijetu atraktivne, tako da naša muzika je već od 90. godina i Gorana Bregovića, pa i ranije i Šabana Bajramovića i romske muzike je vrlo poznata u svijetu i Europi, vrlo prihvaćena. Tako da ovo recimo od početka 9. godina pa nadalje preko Mosta Sera Runiona, Mire Medunjan, Damre Mamovića, sada i Divan Hane, sigurno da je i ta nova neosrda scena pod svjetlima zaista pozornice vrlo atraktivna svjetskoj i europskoj publici. Tako da mislim da sve više i više dolazimo u situaciju, sviramo po Europi, da stranci, europska i svjetska publika i ne pitaju već šta je tu sada, već su već dobro naučeni to. Srbija nas uvijek inspiriše mnogo pjesama iz Srbije i vrlo je to bliska, ako ne ista tradicija s našom zemljom, dakle iste korijene vuče i mnogo pjesama. Mi iz Srbije sviramo kako iz naše zemlje, kako i ostali dijelova balkanske regije. Pa Srdah je život. Dakle, poručuje sve ono što svaki dan živimo i preživljavamo, od onih nekih tužnih, čemjernih trenutaka, od onih sretnih, do rođenja djeteta, do odlaska na spavanje, do nekog najobičnijeg dnevnog rituala ispijanja kafe, do naravno i teških trenutaka, bola ili smrti ili odlaska, razdvajanja, tako da Srdah pjeva zaista o svemu i zato se i svi pronalazimo u njemu jednako jer je to zaista život.